Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus Tomi: ja sam put i istina i život. Nitko ne dolazi Ocu osim po meni. Da ste upoznali mene, i Oca biste moga upoznali. Od sada ga i poznajete i vidjeli ste ga. Kaže mu Filip: Gospodine, pokaži nam Oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaš. Tko je vidio mene, vidio je i Oca. Kako ti onda kažeš, pokaži nam Oca? Ne vjeruješ li da sam ja u Ocu i Otac u meni? Riječi koje vam govorim, od sebe ne govorim. Otac koji prebiva u meni čini djela svoja. Vjerujte mi, ja sam u Ocu i Otac u meni. Ako ne inače, zbog samih djela vjerujte. Zaista, zaista kažem vam, tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim. I veća će od njih činiti, jer ja odlazim Ocu. I što god zaištete u moje ime, učinit ću, da se proslavi Otac u Sinu. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice pod smokvom. Evo, još se nalazimo u vazmenom vremenu i dragocjeno je ovo vrijeme, osobito kada kroz te trenutke imamo priliku slušati ili slaviti neke ljude koji su se mučili sa sličnim ili istim pitanjima poput nas, ali su pobjedili na kraju i tu želim istaknuti da danas slavimo prekrasne svete apostole Filipa i Jakova, pa odmah svima vama koji nosite ime po njima, blagoslovljen vam imendan i neka i njihov zagovor i dalje prati vaš život, ali vaša djela da nastojite se suobličiti ili ići njihovim stopama. I htio bih danas istaknuti samo odnos Filipa i Isusa. Isus u ovom odlomku, kao što smo čuli, kaže: ja sam put, istina i život. Dakle, kada gledamo kako se odvija inače naš život, primijetit ćemo da smo uvijek na putu, da smo ljudi koji smo uvijek na putu, pa čak kada ležimo, na nekom putu smo, nije nužno onaj neki fizički prometni put, nego zapravo se radi o onome što duboko u sebi nosimo, pitamo, postavljamo puno pitanja o svrsi svoga života, o onom zašto nas je Bog stvorio i koji je konačni cilj, svrha našega života. To je taj put. Ako na tom putu, kroz naš život, nastojimo živjeti po istini, a kada je govor riječ o istini, stvarno, to je teško znati što je istina. Sjetite se onoga Pilatova pitanja kada je Isus bio pred njim: što je istina? Isus nije odgovorio. Zašto? Zato što pred njim je tada, pred Pilatom je bila istina, Isus Krist. I tu sam Isus se već, otvoreno svojim apostolima, on se tako predstavlja: ja sam put, istina i život. Ako na našem putu držimo se puta, ako u našem životu držimo se života, ako na našem putu držimo se istine, u nastojanju da razotkrivamo smisao svoga života, onda će biti tu blagoslov. Naravno, to ne znači da neće biti muke, da neće biti padova, da neće biti dilema, da neće biti ponekad lutanja, da neće biti osjećaj nevažnosti, gotovo da smo mrtvi, jel? Ali u konačnici, kao što je on pobjedio smrt, kao što je dao pravi život, kao što je on pokazao istinu, živio po istini, bio istina, tako ćemo i mi pobjediti. To je prva stvar.
Dakle, hrabrost da bismo živjeli svoj životni put na jedan smisleni način, da bismo živjeli u istini, jest da se držimo Isusa Krista uskrsloga. Druga stvar, Isus obrazlažući svoj identitet, jer on se poistovjećuje sa životom, sa putom, sa istinom, on kaže da je on u Otcu i Otac u njemu. A Filip zapravo kaže, pokaži nam Otac, pokaži nam Otca i dosta nam je. Zanimljivo, dakle, Filip je bio tu, on je bio čak i posrednik, sjetite se, između nekih ljudi koji su htjeli vidjeti Isusa Krista, sjetite se Grka koji su došli u Jeruzalem, žele živjeti, vidjeti Isusa. Filip je znao da Isus je netko poseban, da je on moćan, da se tako izrazim, ali opet kaže, pokaži nam Otca. Dakle, Filip isto tako nije još shvatio puninu Isusovog identiteta, Isusovog biti. Isusove biti. I zato kažem, pokaži nam Otca. Dakle, mislim da se Isus malo ražalostio ovdje. Sve sam radio s vama. Filipe, toliko sam vremena s vama, još mene ne poznaješ. Ako uzmemo ove Filipove, odnosno Isusove riječi, odnosno Filipovo pitanje najprije, onda ćemo shvatiti, čovjek je stvarno nedokučivo biće. Često puta imam priliku razgovarati s ljudima koji su 20 godina, 30 godina u braku, a onda uvijek uspijevaju nečim iznenaditi, bilo ugodno, bilo neugodno, drugoga, bilo suprugu, bilo supruga. I tu zapravo vide koliko smo vremena proveli zajedno, ali ti uvijek nešto novo pokazuješ što me ugodno ili neugodno iznenađuje. To je otajstvo čovjekovog života. Kroz ovo vrijeme, dakle kroz vrijeme pandemije, prisiljeni smo nositi maske. Naprimjer, Grci su definirali baš čovjeka, osobu, kroz taj pojam, masku, prosopon. I htjeli su time zapravo pokazati da čovjek je uvijek biće, ajde da tako banalno kažem, sa dva lica. Pokazuje jedno, a skriva drugo. Kada je predstava kazališna ili nosi masku, pokazuje ulogu, ali skriva nešto drugo. Nedokučivi smo. Zato kada Isus postavlja pitanje Filipu, on zapravo njemu želi reći, pa ti bi trebao barem razumjeti jer sam živio ovako, tako bi kod mene u Africi rekli, ovako, to znači otvoreno, sve je otvoreno, kao evo, na dlanu. I toliko vremena s vama, toliko toga ostvario s vama, još mene ne poznaješ. Da, naš Bog je ponekad neshvatljiv, izmiče kontroli, ali baš ovo Isusovo pitanje može nam biti prilika da shvatimo poznajem li stvarno Boga, poznajem li stvarno Isusa Krista, tko je On u mom životu. Kada gledam sve što se u njemu govori, je li nešto u mom životu se dogodilo za koje mogu reći On je moj Bog, On je moj spasitelj. I dokle god ne dam odgovor na to pitanje, postoji opasnost da stalno skrenem s puta. Postoji opasnost da ne živim život. Postoji opasnost da živim u laži, da ne živim istinu. A on kaže, ja sam put, istina i život. Dakle, koga slijedi, koga se drži, ko živi po njemu, taj će imati sve ove stvari i razumijevanje i shvaćanje tko je Bog u mom životu, ne općenito. Jer to lako je znati tko je Bog općenito, ali tko je Bog za mene, poznam li ga, kao što on mene pozna, to je pitanje na koje svatko od nas treba dati odgovor, jer o odgovoru na to pitanje ovisi smisao našega života. Evo, neka vam i sam uskrsli Gospodin bude izvor otkrivanja puta vašega života, otkrivanja istine o vašem životu i otkrivanja, rekao bih, života u vašem životu. Neka vas On blagoslovi. Hvala lijepa što ste nas pratili kroz ovo kratko razmatranje. Ako vam se sviđa evo sve što radimo pod smokvom, evo molim vas, lajkajte, šerajte, pretplatite se, da na taj način evo svatko od nas daje svoj doprinos širenju Božje riječi. Hvala vam.